Danas i ovi dani su dani D za fabriku glinice Birač i Aluminu, jer svima je jasno da se ulazi u završnicu ta borba klanova koja traje skoro 9 godina, koji će preuzeti jedan važan prirodni resurs Republike Srpske, koji godišnje prihodi više od stotine miliona maraka. Svi znamo šta je bilo ranije, da se ne ponavljamo, kad je privatizovane zelumine i birča su izvučene stotine, kako rekao, Uh, bivši ministar financija, sad predsjedavići savjeta ministara BiH, Zoran Tegeltija, da su litvanski banditi zvukli preko milijarde i vidjeli smo do čega je došla uh, privatizacija, do čega je dovela tog, ha mogu slobodno reći, možda i najvažnijeg preduzeća, sigurno regiji birača, možda uz elektroprivredu i još neka uh, firme i u cijeloj Republici Srpskoj i Jasno je već svima javnosti je to do dalja upoznata o tome kako postoje više klanova bliskim vlastima koji hoće to da preotmu. Bile su ranije kompe, kombinacije i preko Batagona, pa su pokušavali preko Galensa, preko drugih firmi da preuzmu aluminu. I ovaj na kraju, kako sam to i najavio, prije možda pola godine o tome su pisali i Vasković i Kapital i B i mnogi drugi o tom sukobu i kriminalnim dešavanjima i korupciju vladi oko alumine svih proteklih godina, ali sam prije pola godina najavio da je Zoran Stevanović na jednom sastanku cijenio Dodika da ako želi da pobjedi u Zorniku SNSD i Dodik kao kandidat i Željka Cvijanović i ako želi da radi za njega, on tamo sve drži kapilarno povezano da mora njemu i preko Pavgorda e, ispočeje vlasništvo Gordana Pavlovića predati Aluminu. Sve se, se radi ispod žita, netransparentno, nezakonito. Vlada želi u četiri okrata da preda. Ranije smo ovdje organizovali proteste iz Petketa i znate da smo bili izvršili ključni pritisak da se promijeni zakone, da se spriječi pokušaj privatizacije i promjene akcijske vlasništva e, hidroelektrana na trbiš što smo na kraju uspješno i završili jer je došlo do izmjena zakona i poništen je onaj postupak o prodaji akcija. E, ranije smo više navrata, o on je bio posebno dobra operacija, isto je sve bilo pripremljeno kao sada da se preda Alumina, sumnjivim licima, taj čovjek koji stoji iza Batagona, Matić, sada je u zatvoru. Da to sam upozoravao, ali to nažalost u vladi nije imao ko da reaguje sve dok nisam otišao tamo i snimio na licu mjesta o čemu se radi. Dakle, ovo je upozorenje, evo kako su naveli, pročitat ću vam pismo, pokreta za aluminu. I radnice alumine su postali dopis da oni žele da postanu vlasnici da otkupe potraživanja koje ima vlada Republike Srpske, koja je naravno po, po tim potraživanjima većinski vlasnik, da smo mi u nekoj normalno uređenoj zemlji, ovaj bi se stečaj završio prije 8-9 godina, država i vlada koji imaju najveći dio potraživanja bili bi većinski vlasnici, to bi se davno riješilo i firma bi normalno funkcionisala, a policija bi stražila kako su i za kim sarađivali ti litvanski banditi koji su izvukli milijarde, kakva je uloga i Sonje Rubeš i svih onih, da ne nabrajamo do Zorana Stevanović, Međutim, žuti u narod zarobljenoj državi, ništa se ne događa. Čujem da je Višković pobjegao na odbor i da je pobjegao iz Banja Luke i da je Vruć Krompir predao u ruke uh, Srebrenke Golić, Zori Vidović, pa i Antonu Kasipoviću, potpredsjedniku vlade, da oni odrade taj posao, da on pilatovski negdje uh, na moru uh, pere ruke, kaže nemam ja ništa s tim, naravno da to njega ne amnestira i ovo je poslednje upozorenje i predsjedniku Vade Viškoviću i svim ministrima da će se suočiti sa ozbiljnim otporom i svim demokratskim sredstvima ukoliko uh, nećemo dozvoliti, borit ćemo se sigurno svim sredstvima i preko sudova i protestima i blokadama i na druge demokratske načine, mirno naravno bez ikakvih tezija uh, kako bi spriječili da se alumina preda taj kulima bliskim vlastima i naravno da se proda rudnik železne ljude Ljubija i da se proda elektroprivreda Republike Srpske, o tome ne treba puno trošiti riječi. Dakle, Višković i Zora Vidović jako je hrabra ako donese nezakonitu odluku. Ona mora biti svjesna da će se osloboditi institucije, da će nekad ovdje zavladati pravna država i da će svako biti pozvan odgovornost, a posebno ona kao grobar finansija, a eto nažalost, nenavno dobitnik nekakve pobjede i nagrade od između ostalog i od Zvornik kao ministar financija, valjda zato što nas je tajno zadušao na Londonskoj Erzi i bečkoj zato što je uništila financije Republike Srpske i pretvorila nas u koloniju i dužničko ropstvo. Ja e, nema potrebe da se ponavljam, niti nešto puno da nam, e, najavljujemo. Ja danas putujem prvo u Bratunac od 18 časove otvaranja naše kancelarije u Bratuncu. Danas i sutra sam u zvoniku, čekam naravno, ne vidim da li će slučajno vlada kako u pokretu za aluminu tvrde. Danas i sutra donijeti odluku, ako donesu, odmah ćemo reagovati brzo i pozivam sve radnike alumine da prestanu da čute i sindikate, već da dignu u glavu i da se suprostave, oni će ostati bez posla i bez plata, oni će biti kolateralna šteta. Ako se kapitulira i ako se preda te bliskim vlastima alumina, ona ničija nije prćija, već je to nacionalno blago, ja nemam ništa protiv niti. Zorana Stevanovića, niti Gordana Palovića, niti Kaje, niti bilo koga drugog, niti Viškovića, ni ostalih koji su umješani. Ovo je javni interes, ona je javno dobro i mi se samo borimo da ona ne preda se u ruke, javno dobro da ode u privatne ruke, jer tu gubi i radnici, i sindikalci, i narod i država. ću vam ukratko pismo za kraj koji su napisao pokret za luminu, u kome se naravno postavljaju pitanja Zori Vidović i vladi na koje nikad nisu dali odgovore. Poštovanja gospođo Vidović, budući da ignorišete naša pitanja, nastavit ćemo da ukazuju na nezakonite ranje koje činite vi i ostali članovi vlade i odbora u vladi, a sve uveze sa nezakonitim i netransparentnim prodajom potraživanja koje Republičke institucije imaju prema fabriki Glinice Birač u stečaju. Molim da izjasnite javnost da li je tačno da vam je do 26. jula, do časova samo kontravezna firma Pavgor je dostavila bankarsku garanciju koju je izdala Nova banka, a da je Banja Luka na četrdeset 42,5 miliona. Ako je to nije tačno, možete odmah da demantujete informaciju. Demanti može uputi i Nova banka. Ako je tačno, budite ljubazni da kažete kako, kako je samo kontravezni Pavgor znao za sve uslove neophodne za dobijanje bankarske garancije, a ne bilo koji drugi zainteresovani ponudjači. Da li je tačno da za sutrašnju sjednicu vlade 28. juli pripremate zaključak o brodovih potraživanja kontraverznoj firmi Pavgord, a na bazi bankarske garancije nove banke? S obzirom da je riječ o poslu od javnog značaja, zahtijevamo da objavite sve navedene garancije, odnosno kako je uopšte nova banka mogla da izda garanciju ako nigdje nije bila dostupna informacija o uslojima neophodnih za izdavanje. S tim u vezi evidentno je da ova banka dio nezakonite akcije otuđenja predmetnih potraživanja kako bi se očuvala zakonitost i transparentnost postupanja o nezakonitom poslu davanja garancije strane nove banke, tražimo da tužilačke institucije ispitaju sljedeće okolnosti. Pod jedna, šta je sve bilo obezbjeđenje za ovu garanciju? Pod dva, ko je to Pavgor dao desetine miliona maraka da položi kao nenamjenski depozit kod nove banke, budući da Pavgor nije samostalno mogao da obezbijedi ova sredstva za pokriće garancija? Šta je porijeklo desetina miliona maraka koje su date Pavgordu za obezbjeđenje garancija? Pod četiri, na osnovu kojeg pravnog posla je nova banka izdala bankarsku garanciju pet na koga glasi bankarska garancija Koji je novoj banci je dao sve instrukcije za izdavanje garancije u kojem postupku kako novoj banci nije moglo biti nepoznato koje lice koje je tražilo bankarsku garanciju ista je učinila niz propusta u radu te je treba da bude predmet posebne istrage naročito što je propustila da utvrdi porijeklo novca koji predstavlja osnov za izdavanje bankarske garancije, ujedno dajući garanciju na podlozi nepostojećih ili javnosti nepoznatih uslova, prodaje potraživanja korist Pavgorda. Da je firma Pavgord u javnosti povezana sa trgovinom i transportom ogromne količine narkotika u, tolik, u nekoliko skorijih organizovanih akcija policijskih službi i tužilašta Bosne i Hrvatske republike Srpske, a zbog sumnje u trgovinu i transport narkoticima, uhapšao je niz zaposlenih lica firme Pavgord kao član porodice vlasnika Pavgorda Gordana Pavlovića. Po dva, da je firma Pavgol povezana sa švercom 300 e, e, tona kafe u Crnoj Gori. Po tri, da je vlasnik direktno Pavgora sumničen za nezakonstvo pogledu imovine i preduzeća Panos i Višegrad promet. Po četiri, da je Pavgor poslovao u Crnoj Gori te od strane crnogorskih organa telećen za neplaćanje poreza. Pet, da je protiv povezane firme Srbnje pute vilicira krivični postupak i šest, da je Pavgor sumničen za prodaju da je Pavgor Sumniče za neplaćanje PDV u BiH, da se Pavgor Sumniče za rušenje spomenika kulture u Bijeljni, da se Pavgo porize sa štetnih kupovinama imovine žito prometa i biljinske šećerane, da Pavgor vodi dugogodišnje štetne sporove protiv mine i Pirča, gdje je provejavaju nezakoniti postupci Pavgorda, gdje su podnijete već krivične prijave tužlaštu. Deset da gradrača iz Vornika Zoran Stevanović u nekoliko navrata javno potvrdio po svoju blisko sa Gozdanom Pavlovićem u ovom poslu. Bilo koji kod ovih deset dokumenata bio bi crvena linija i za svakog potencijalnog investitora, i normalnu banku u regionu. Međutim, očigledno je da nova banka propustila da izvrši, nije poštovala predsjedu A, N, i K, Y, C, čiji je aktivno sudjelovanje u u poslovanju Pavgovor da te sebe povezuje sa aktivnostima međunarodnih kriminalnih grupa i pranja novca. S tim u vezi nezakonitosti u radu nove banke Ministarstvo financija firme Pavgord, pored domaćim institucijama, Agencije za bankarstvo Republike Srpske centralne baste, posljeću ovoj posebnoj obavještenje u pogled navedenih radnji i Europolu, Interpolu kao i supervizora SIF sistema, te tražite se ispita cijelukopodan rad nove banke i traži da se zabrani spolaganje za bankarsku garanciju koja je data po nalogu Pavgorda, kao i traži zapravo desetina milijuna maraka depozita koje nova banka koristi radi pokrića zakonite garancije 27. juli 2022. E to je pismo pokreta za luminu koje sam objavio i na kraju naravno poruka za kaj, on je najbogatiji, ali je sramno da u ovim prljavim radnjama. Čovjek je nakon rata imao neko malo auto gdje je tamo po krajini švrcovo cigare. E, negdje je 96. 7. godine i sad je od malog švrcara cigara poslao milijarder i jasno je da će on morati da položi račune narodu za sve šta je radio prethodnih godina, posebno za ovu ulogu oko preuzimanja, pokušaja preuzimanja lomine. Vidimo se u zvorniku, neka bude borba neprestana do konačne pobjede.